Do sada vrlo topla jesen odlučila je kako je sunca dosta, vrijeme je za kišu. Šteta što ona pada sada kada je za poljoprivrednike kasno, no ne radi se o ničemu neviđenom. Jesen je sad kreće, sezona kiša i magla. Ta sezona je u nekim hrvatskim gradovima već učinila velike štete, a svakako prednjači rijeka za koju se čini kako je često pod kišnim oblacima. Istovremeno kod nas primjerenije količine oborina. Tijekom vikenda u Slavonskom Brodu su pale 22 litre oborine po četvrnom metru. I temperature su postale primjerenije godišnjem dobu. Zadnjih par dana maksimalne se kreću do 19, minimalne do 11 Celzijevih stupnjeva. Slično vrijeme nastavit će se i sljedeća dva dana, nakon čega stiže sunce, ali i pad temperature zraka, posebice u jutarnjim satima. Što misle Brođani, koji ni danas nisu propustili šetnju korzom? Ništa neobično, primjereno datumu, vremenu i prilagodimo se. Treba, ovo je dobro, ovo i treba tako, dugo vremena nije bilo kiše i kamo sreće da još više malo pada. Ali treba, ne treba, to ovi naši seljaci bolje znaju, ja čak nemam ni bašću pa onda. Meni ne treba. Kišu i hladnije vrijeme možda i volite, no kada znate kako će se to odraziti na vaš kućni proračun, s obzirom na troškove grijanja, zasigurno vam nije svejedno.